Prva sjednica Hrvatskog sabora u ovom sazivu radit ćemo od 15. siječnja do 22. ožujka, dakle 10 tjedana i imat ćemo onda stanku koja će biti u velikom tjednu. Kakav će biti nastavak nakon toga, u ovom trenutku to vas najviše zanima, a ja vam ne mogu dati precizan odgovor, jer kao što ste jučer čuli, izbori će se dogoditi negdje u drugom ili trećem tromjesečju ove godine, kad se donese politička odluka, svi ćete onda imati tu informaciju. Je li moguće da je 22. treći i zadnji dan zasjedanja sabora u ovom sazivu? Možda da, možda i ne. Što vi mislite, koje je idealno vrijeme za izbore? Vidio sam da je kolega Bauk rekao prije ljeta, a kolega Beljak poslije ljeta, tako da sigurno jedan od njih dvojice u pravu. Pa dobro, pa šta vi imate političkog koji... iskustva? Je li pametno voditi kampanju usred ljeta ili to treba odraditi prije europskih izbora? S obzirom da imam političkog iskustva, neću vam odgovoriti na to pitanje. Dobro, šta planirate raditi još ovako kratko? Pa ima još dosta, imamo 205 točaka koje nismo raspravili, ima dosta zakonskih prijedloga koji dolaze od strane vlade, imamo izvješća koje moramo napraviti za 2022. godinu. Htio bih da ažuriramo sve i da do kraja ovog zasjedanja napravimo sva izvješća, tako da u idućem sazivu se ne dogodi ono što se događalo nama, da imamo izvješća koja su neraspravljena od prije nekoliko godina. Dakle, nadam se da će ovaj saziv u tom smislu biti vrlo ažuran i da ćemo sva izvješća koja se tiču 22. godine završiti. Hoćete li do raspuštanja sabora izabrati novih 10 ustavnih sudaca? Pa to ovisi naravno o mogućnosti postizanja dvotrećinske većine. To znate da je bio izazov, čini mi se na sastav, s obzirom na sastav ovog sabora to neće biti lako, ali vodit ćemo računa o tome da osiguramo stabilnost i funkcioniranje institucija i sustava političkog. Je li poštenije da to bude u idućem sazivu? Pa zašto mislite da bi bilo poštenije? Zato što na periodu od 8 godina se biraju ustavni suci, pa kao novo miješanje karata, novi saziv sabora. Pa gledajte, dvotrećinska većina uvijek zahtjeva dogovor vladajućih i oporbe, tako da ne bih ovdje govorio u kategorijama poštenja, nego bi govorio u kategorijama političke pratnje, dakle ako je moguć dogovor i koji osigurava onda stabilnost funkcioniranja institucija, to je dobro, ako taj dogovor neće biti moguće postići, onda će to raditi idući saziv. Gdje ćete zasjedati u idućem sazivu? Pa evo, o tome je tajnik izvijestio članove i članice predsjedništva Hrvatskog sabora, dobili smo dvije ponude, osnovali smo povjerenstvo Hrvatskog sabora koje će te ponude detaljno sada proanalizirati i u roku 2-3 tjedna izvijestit će predsjedništvo Hrvatskog sabora smatra li da je neka od tih ponuda zadovoljavajuća i onda ćemo ići u tom smjeru. Ako nijedna od tih dviju ponuda neće biti dovoljno dobra, tražit ćemo onda neka alternativna rješenja. Vidjeli ste sad već između te dvije ponude koje... Pa ne, mislim da ne. Radi se o velikim sredstvima koja će trebati osigurati za najam, za možebitne adaptacije tih prostora. Naravno, treba osigurati adekvatnu logistiku, parkirališta, osigurati sigurnost iz grada sabora, štićeni objekt. Dakle, pustio bih povjerenstvo da prvo proanalizira ponude i nakon toga onda će ima svijesti. Evo, kad pričate o sredstvima, prošle godine je potrošeno više od 1 milijun eura na troškove zastupnika. Može li to nekako malo manje biti? Pa teško da može biti manje, zato što su tu uključeno stanovanje zastupnika, uključeni su troškovi međunarodnih aktivnosti. Vidim da se spominju zastupnici koji imaju najveće troškove, iako nisu iz Hrvatske demokratske zajednice, ali moram stati na neki način, neću reći njihovu obranu, ali to su troškovi koji su napravljeni zbog toga što Hrvatski sabor sudjeluje i na bilateralan način, ali i na multilateralan način u međunarodnim aktivnostima, dakle, najviše troška imaju oni koji su međunarodno aktivni i oni koji žive najdalje od Zagreba, imaju velike troške.